Imate li i vi kod kuće bicikl? Ako živite u istočnom, ravnom dijelu Slavonije, vaš vjerojatni odgovor je da. Ponekad sigurno primijetite i turiste koji na biciklima upoznaju Slavoniju. Bicikli danas i nisu neka osobita atrakcija, no mi ćemo u ovome videu otputovati u vrijeme kad su izazivali opće čuđenje. Poći ćemo u daleku 1885. godinu na prvu vožnju biciklima po Slavoniji zajedno s dvojicom živopisnih protagonista. Zato ostanite uz vaš ekran i doznajte tko se to prvi vozio Slavonijom na dva kotača. Dakle, tko je prvi Slavoncima pokazao bicikl? Bili su to jedan Englez i jedan Mađar. Najprije ćemo predstaviti Engleza, budući da je on inicirao to putovanje. Zvao se Thomas Stevens. Slavonija nije bila konačni cilj njegovog putovanja. Thomas je naime biciklom putovao oko svijeta, i to 2 godine i 8 mjeseci. Njegov izazov bio je tim veći jer su bicikli tada izgledali ovako. Thomasov bicikl bio je posljednji krik mode, takozvani velociped. Iako prilično nesiguran zbog lake mogućnosti prevrtanja, upravo je velociped utjecao na opću popularnost bicikala u svijetu. Inače, Thomas od svoje 17. godine živi u SAD-u, prvo u Denveru, a potom u San Francisku, gdje je stekao vještinu koja će ga proslaviti, vožnju bicikla. Na put oko svijeta Thomas je ponio malo stvari, rezervnu odjeću i čarape, kabanicu koja je mogla poslužiti i kao šator, te revolver. Tu su bili još i pribor za pisanje, papiri, geografske karte, kao i uređaj za pročišćavanje vode koji mu je trebao za Bliski istok. O svojoj avanturi Thomas je napisao knjigu, pa otud znamo što mu se događalo na putu. Generalno je putovao sam, no kroz Slavoniju je imao i suputnika. Bio je to mađarski biciklist Svetozar Igali, koji mu se dobrovoljno pridružio u Budimpešti. Igalijeva obitelj inače je bila srpskog porijekla, a potjecali su iz sela Šomberek u okolici Mohača. Svetozar je bio vrlo obrazovan. Studirao je u Francuskoj, a bavio se i novinarstvom, baš kao i Thomas. I on je o njihovoj biciklističkoj turi napisao putopis. Thomas i Svetozar zajedno su biciklirali od Budimpešte do Beograda. Zanimljivo je da Igali nije znao ni riječ engleskog, dok Thomas pak nije znao francuski, pa su se na putu uglavnom sporazumijevali gestama. Također zanimljivo, obojica su na svoj put ponijeli po revolver. Kraljevinu Slavoniju, koja je tad u sastavu Austro-Ugarske, posjetili su u lipnju 1885. Thomasu je tada bilo 30, a Igaliju 26 godina. Baranja je tada u cijelosti pripadala Mađarskoj, no spomenut ćemo i mjesta koja su tu posjetili. Prvo je bilo Baranja Var, današnji Branjin vrh. Tu su zastali u lokalnoj gostionici i naručili bijelo vino. Igali o baranjskom vinu piše: bilo je tako dobro da moj suputnik nije mogao skriti divljenje. Interesirajući se odakle je vino, doznaje da je s brda oko Kneževih vinograda. Dok sjede na ulici i lagano pijuckaju vino, mjesno stanovništvo u samo nekoliko minuta oko njih formira gust špalir. Thomas začuđeno promatra žene i djevojke, iznenađen što im ispod pregače viri malo prave pravcate kože. Svom suputniku objašnjava kako su engleske žene u to vrijeme pokrivene i do vrata i do članaka. Zanimalo ga je koje su narodnosti te žene, pa mu Igali objašnjava da su to šokice katoličke vjere. Toga lipnja bilo je prilično vruće.
I Gali je o tome zapisao. U 3 popodne bila je tropska vrućina. U hladu je živa u termometru dosegnula 27 Celzijevih stupnjeva. Sljedeće zaustavljanje bilo im je u današnjem Kozarcu, tada poznatom kao Keškend ili Geisdorf. Tu zastaju u seoskoj krčmi da bi ručali. Primio ih je krčmar i za jelo im ponudio jučerašnji obrok, kiseli kupus. I Gali na to protestira i želi naručiti piletinu. Dok čekaju na ručak, Stevens piše bilješke za svoj časopis, a i Gali provjerava šarafe na biciklu. U to nehotice načuje svađu krčmara i njegove žene, koja se buni što mora kuhati za 2 lutalice. Uvjerava muža da su im dovoljni kupus i kruh, te ga grdi da ta dvojica sigurno nemaju novca platiti piletinu. I Gali na to odlazi intervenirati, pa ih je za 1 sat ipak dočekao ukusan ručak koji se pario na stolu. Poslije prelaska pruge Vilanj-Osijek stižu u Dardu. Zastaju kod lokalne pivnice, gdje im mjesno stanovništvo objašnjava kako do Osijeka vode 2 puta. Jedan kraći koji je pjeskovit, te drugi duži preko Bilja koji je makadamski. Naši biciklisti naravno odlučuju se za ovaj duži i udobniji put. U Bilju Stevensa zabavljaju mlade Romkinje, a usput komentira i hmelj zasađen na poljima beljskog vlastelinstva. Došavši na most preko Drave, i Gali inicira zaustavljanje. Građevine koje vidite na ekranu tada nisu postojale. I Gali objašnjava Tomasu da upravo stoje na granici Mađarske. Skidaju šešire i njima mašu Mađarskoj. I Gali je o tome zapisao kako on maše svojoj dragoj domovini, a Stevens vjerojatno najgostoljubivijoj i najsportskijoj državi koju je otkrio i koju će otkriti na svome putu oko svijeta. Od Budimpešte do Osijeka prešli su 262 km. O prvom doživljaju Osijeka i Gali piše: pred nama je Osječka tvrđava sa svojim opkopima, a desno gornji grad s modernim redovima kuća. Sišavši s mosta, ušli su u tadašnju kraljevinu Slavoniju. Na svome putovanju 2 su noći proveli u Osijeku i 1 u Šarengradu. Prve večeri susreli su se s jedinom dvojicom Osječana koji te 1885. znaju engleski. Bili su to Julius Pfeiffer, inače urednik cijenjenog lista Die Drau, te Alexis Freund, a njima se pridružio i stanoviti gospodin Frank, koji engleski ne govori, ali je također urednik u listu Die Drau. Dok im Tomas i Gali pripovjedaju dogodovštine s puta, podiže se vjetar i kiša. Pada dogovor da će sutra na put samo ako kiša stane. Kako se to nije dogodilo, naš je dvojac dobio dodatni dan za boravak u Osijeku. U Osijeku također dolazi do izražaja ljepota lokalnih djevojaka. Naime, prije odlaska na spavanje, i Gali zatiče svog engleskog suputnika kako miluje zgodnu sobaricu. I Gali je svjestan da je malo indiskretan što to spominje u svom putopisu, međutim tada nema društvenih mreža, pa je pitanje je li Tomas ikad saznao da je u Mađarskoj netko objavio detalj njegove ljubavne dogodovštine. Zanimljivo, Tomas u svojoj knjizi zgodnu sobaricu uopće ne spominje. Idućeg jutra Tomas provodi kišno prijepodne u pisanju, a popodne je na rasporedu šetnja po Osijeku. Domaćini ih vode u razgledavanje, najprije u tvrđu. O slavi Osječke utvrde Tomas već tada piše u prošlom vremenu, budući da ona više nije prilagođena modernom oružju. Gospoda Frank i Freund pokazuju im još i vojno kupalište postavljeno u samoj Dravi, a potom ih vode u krčmu pokraj kupališta. Na kraju im pokazuju i streljanu. Vode ih i u gradski vrt, koji je tada zaista vrt, a ne stadion,
I to sastavljen od pravog labirinta šetnica, koje su ponegdje nacvođene i jedva propuštaju svjetlost. Dok se Thomas pita što li Osječani rade u skrivenim kucima gradskog vrta kad počne padati mrak, i Gali mu uzvraća uzrečicom ljubav prijatelju. U vrijeme njihova posjeta, gradskim vrtom se šeću vojni časnici sa svojim damama, uživajući u rashlađenoj atmosferi nakon kiše. Gradom se već pronio glas o Englezu na biciklu, pa mnogi prilikom susreta prvo prilaze i Galiju, misleći da je on taj Englez. Navečer ih domaćini vode u sinagogu, gdje se osječki židovi spremaju za proslavu šabata. Thomas u sinagogi nehotice izaziva i manji incident. Naime, ulaskom u sinagogu spontano skida šešir, blaženo nesvjestan da u sinagogi muškarci moraju imati pokrivenu glavu. Odmah nakon toga prema njemu skače 10-ak muškaraca, otimajući se da mu što prije vrate pokrivalo na glavu. Inače, ako se pitate zašto naše bicikliste nisu odveli u konkatedralu, zato što ona tad još nije izgrađena. Osječki glavni trg tada je izgledao otprilike ovako. Večer provode u dvorištu hotela Casino, gdje 10-ak glazbenika svira slavonske napjeve. Thomas piše o slavonskom nacionalnom instrumentu tamburici. Glazbenike hvali da odlično pjevaju, no dodaje i da ga se ipak više dojmila ciganska glazba u Mađarskoj. U Osijeku 1885. još nema nijedan bicikl, iako Thomasov domaćin, gospodin Freund, tvrdi da je on baš naručio jedan. Na području današnje Hrvatske u to je vrijeme bilo svega nekoliko bicikala. I to u Zagrebu, Karlovcu, Samoboru, Jastrebarskom, Varaždinu te u selu Jurketinec pokraj Varaždina. Bilo kako bilo, sljedećom zorom Thomas i Gali odlaze iz Osijeka. Lagano voze kroz Donji grad, a potom ih dočekuje neugodno iznenađenje. Kako je dan prije pala obilna kiša, cestu zatiču gotovo neprohodnu i to pogađate zbog blata. Dodatni problem je taj što se cesta Osijek-Trpinja tek gradi. Cipele im do članaka tonu u blato. Thomas komentira da je cesta kao u Afganistanu. Da se ne bi prevrnuli, dio puta se služe uskom paralelnom stazicom koja je također jedva prohodna. Kad stazice nestane, biciklisti imaju dvije opcije. Ili nositi bicikle na leđima, ili skrenuti na livadu pa ih gurati. Odlučili su se za livadu. Sljedećih 15 km gaze travu koja im seže sve do koljena. Stevensu je u jednom trenutku dosta guranja, pa sjeda na bicikl i vozi. Ne smetaju mu čak ni brazde kojima u Slavoniji vlasnici odjeljuju svoje posjede. I Gali svoj bicikl radije gura, a Thomas to u knjizi komentira ovako. Da ga povedem sa sobom do kraja puta, to bi trajalo cijelo desetljeće, ali barem bih bio siguran da ću sigurno stići na odredište. Uza sve nevolje, potom ih povijaju i ljutiti psi, no ipak su se uspjeli probiti do usamljene čarde nazvane Klisa. Za obrok su dobili slanine i crnog vina. U čardi su već okupljeni pastiri u odjeći od ovčje kože. Ugledavši dva nepoznata lica, najprije prilaze strancima kako bi s njima malo zbijali šale. No nakon što jedan pastir ugleda natpis United States, America i pročita ga svojim pajdašima, svi odreda podižu šešire s poštovanjem. Thomas o njihovoj reakciji piše da je Amerika zemlja za koju je čuo svaki potlačeni seljak Europe i gleda je s poštovanjem. Nakon osvježenja, blatnjavi put dalje ih vodi kroz močvarne predjele i žitna polja. I taman kad su pomislili da je najgore iza njih, put se u jednom trenutku potpuno prekida. Dolaze do potoka, iznad kojeg se most tek gradi.
Zbog toga su opet osuđeni gurati bicikl preko oranice, tražeći sljedeći najbliži most. Nakon 25 km guranja bicikla stižu u Trpinju. Ulaze u lokalnu gostionicu utažiti žeđ. Stevensovu pažnju ondje zaokupi slika na zidu, pa mu i Gali prevodi ćirilični natpis Kraljević Marko ubija tiranina Musu Keseđiju. Dok poslije odlaze iz sela, u vrtovima opažaju oznojene seljake koji pjevaju. U jednom trenutku i Gali i Thomas čučnu iza obližnjeg grma kako bi ih poslušali. Dakle, ipak nam ne lažu na lokalnim smotrama folklora, u 19. stoljeću se zaista pjevalo tijekom napornih radova u polju. Do Vukovara cesta više nije tako blatna, što je obradovalo naš dvojac. Ulaskom u grad dočekuju ih podnevna zvona. Na osvježenje svraćaju u gostionicu kod Lafa. O Lavu i Gali piše kao o čistom mjestu s dobrom kuhinjom. Ondje ručaju. I Gali bi također želio posjetiti grofa Elca, budući da imaju pismo preporuke koje im je u Osijeku napisao Frank. Stevens, međutim, želi poći iz Vukovara točno u 3, tako da im taj plan propada. Po prelasku Vuke cesta se opet sužava. Državna cesta ponovo nije nasuta, široka je samo 120 cm, a usto i jako izrovana od tragova kola i konjskih kopita, koji su tada jedina prometala po ovdašnjim cestama. Sljedeće mjesto na putu im je Sotin, gdje su uspjeli i zalutati. Tada naravno nema putokaza, pa su promašili skretanje za Ilok. Da se kreću prema Tovarniku primijetili su dosta kasno, tek kad ih je na to upozorio lokalni seljak. U njihovo vrijeme zaista je vrijedilo ono kartu čitaj, seljaka pitaj. Do Opatovca se tako probijaju poljskim putem. Na tome dijelu i Gali komentira lijepu prirodu, pašnjake, Frušku goru i Dunav. Thomas pak piše kako svakodnevno prolaze selima gdje ljudi nisu vidjeli bicikl, pa je najčešća reakcija da se svi sjate pred njih. Činovnici, vlasnici trgovina, kupci, svi sve ostavljaju i izlaze na ulicu kako bi se divili biciklima. Kako Thomas piše, majke jure po svoju djecu, djeca po roditelje i svi se sjure po sestre, rođake, tetke, prije nego nestanemo u daljini i postane prekasno. Kako se približava večer, naši biciklisti ulaze u Šarengrad. Smještaj nalaze u jedinoj gostionici u selu. Pritom se između ostalog nadaju izbjeći i komarce, koji, kako Thomas piše, očekuju zakašnjele putnike. Subotnja je večer, pa iz glavnog dijela gostionice odzvanja graja lokalnih muškaraca koji ondje piju i pjevaju. I Galiju, naravno, nije teško otići do krčmara i žaliti se. Daje mu pola sata da utiša veseljake ili će se njih dvojica udaljiti prema Iloku. Vjerovali ili ne, upalilo je. Bicikle su preko noći unijeli u spavaonicu, ne želeći da im ih tko dira. Thomas je već doživio da ljudi usput komentiraju kako je njegov bicikl od srebra, a ne od nikla. Nakon jutarnjeg buđenja opazili su da im mještani s ulice znatiželjno proviruju kroz prozor. Englez na biciklu usred Šarengrada 1885. očito je bio prevelika atrakcija. Otprilike kao da danas netko u ovim selima uparkira leteći automobil. A tko su točno ti znatiželjni ljudi? Thomas o njima piše: mnogi stanovnici ovog dijela Slavonije su Hrvati, ljudi koji su čuveni po svojoj naklonosti prema bogato ukrašenim nošnjama.
Dok mi u ovo sunčano nedjeljno jutro pedaliramo kroz njihova sela, gomile seljaka koji se okupljaju pred nama u svoj raskoši svoje najbolje odjeće, predstavljaju svakako najslikovitiji prikaz na koji smo dosad nabasali. Thomas potom detaljno opisuje nošnje. Muškarce opisuje kao kršne momke, a za žene komentira kako su vrlo zgodne, nježne i sanjiva pogleda. Takve dvije djevojke ih i zaustavljaju u Iloku, odjevene u narodnu nošnju na putu prema crkvi. Viču im: stop, stanite! A kad ih Igali upita čime vas možemo uslužiti, one se samo hihoću. Thomas piše kako on mora biti taj koji se prvi penje na bicikl i nastavlja vožnju, dok Igali oteže u društvu tamnookih ljepotica. Thomas i Igali nakon Iloka putuju dalje kroz Srijem i tako sve do Zemuna. Potom iz Austro-Ugarske prelaze u Srbiju. Nakon Beograda Igali se vraća kući, a Thomas dalje nastavlja kroz Bugarsku, Tursku, prema Bliskom istoku i sve do Japana. Bila je to avantura koja je ušla u povijest, a i danas bi bila priličan pothvat. Zanimljivo, Igali se 1911. također preselio u Ameriku, u Kaliforniju, gdje se obogatio, pisao za novine te biciklirao sve do kraja života. Današnji bicikli Thomasu bi se činili kao znanstvena fantastika. No, pitanje je koliko nas bi se usudilo prijeći makar i dijelove Thomasove rute unatoč opremi koja nam je na raspolaganju. To je dokaz da je za ostvarenje snova najvažnija volja. A kako vi stojite s kondicijom? Biste li mogli svladati uzbrdice na putu prema Iloku? Slobodno ostavite komentar. A ako vas zanimaju slične priče o povijesti i putovanjima, pozivam vas da kliknete na gumb Pretplati me i na zvonce, te tako upoznate još Hrvatske mimo utabanih staza.